i gospodo, dobra vam večer i dobrodošli na ovaj večerašnji program kroz koji će naše domaćine, članice i članovi Mješovitog pjevačkog zbora Podravina Ludbreg i njihovi gosti, naravno sa svima nama zajedno, obilježiti 140 godina zbornog pjevanja na području ovog lijepog našeg dragog ludbreškog kraja, te će se obilježiti 110 godina imena Podravina. Danas večeras očekuje nešto zaista posebno, lijepo i ugodno i za uho i za oko, potvrđuje već i ovaj prvi nastup Mješovitog pjevačkog zbora Podravina Ludbreg, kojim su otvorili večerašnji program, a tijekom kojeg će se pridružiti i brojni gosti. I to Klapa, Koprivnica, zatim pjevačko društvo mladih Trinitas Ludbreg, tu je i ženska vokalna skupina Pedašice Ludbreg, zatim kulturno-umjetničko društvo Juraj Rončariš Živica, mješoviti pjevački zbor Joakim Rakovac iz Poreča, te veliki tamburaški orkestar CTK iz Varaždina. No prije nego što dočekamo i pozdravimo njihove nastupe, na red dolazi pozdravna riječ Jasmine, i to Jasmine Bačani, predsjednice Mješovitog pjevačkog zbora Podravina Ludbreg. Dobro večer svima i dobro nam došli. Izuzetno me veseli pozdraviti vas u ovolikom broju. Poštovani uzvanici, večeras imamo poseban zadatak. Ugoditi vašu muku, tapnuti vaše srce i razveseliti vas našom pjesmom. Znate, muzika nije samo glazba, napisane note na papiru. Ne. Ona je često lijek za dušu i opuštanje. Ona nas spaja i čini sretnima. Nije važno iz kojeg je kraja, Zagorja, Međimurja, Podravine, Istre, tople nam Dalmacije ili ravne Slavonije, već da je slušamo i da godi našem srcu i da u njoj uživamo. Na početku ove obljetnice želimo od srca zahvaliti gradu Ludbregu, Centru za kulturu i informiranje Dragutinova Ludbreg, njihovim djelatnicima na trudu i doprinosu na postavljanju izložbe, turističkoj zajednici grada Ludbrega i naravno Radio Ludbregu na tehničkoj podršci. Posebno želim zahvaliti našim članovima zbora na ustrajnosti i ljubavi prema pjesmi. Svim prisutnima, dragim izvođačima, posebno onima koji su stigli iz grada Poreča, kao i vama, draga publiko, želim srdačnu dobrodošlicu. Jedno veliko hvala što ste večeras izdvojili vaše vrijeme da sa nama proslavite obljetnicu 140 godina zborskog pjevanja i 110 godina samog imena Podravina. Za vas smo pripremili bogat program, kao i izložbu kojom vas želimo vratiti u neka davna vremena zborskog pjevanja. Hvala vam. Ima i kako trenutak za mikrofon će stati i Katarina Kešiček, tajnica Mješovitog pjevačkog zbora Podravina Ludbreg, kako bi nas kroz nekoliko rečenica upoznala sa povješću ovog zbora. Poštovani gosti, dragi posjetitelji, ukratko ćemo se kronološki prisjetiti prvih početaka zborskog pjevanja u ovom našem ludbreškom kraju. Davne 1879. godine učitelj Antun Pešić osniva Ludbreški pjevački zbor. Zbor je sastavljen od muških članova pjevača, marljivo vježbajući za svoj prvi javni nastup, koji su imali dvije godine kasnije, 10. svibnja 1881. u dvorani Ludbreškog svratišta Crnom Orlu. Pod vodstvom učitelja Pešića pjevački zbor djeluje do 1903. godine, kada ga preuzima Ljudevit Brančić, koji nastavlja uvježbavati pjevače, ali tek sa povremenim nastupima.
Tek 1908. godine pasionirani glazbenik Julije Bozeti osniva pjevačko društvo Podravina. Julije Bozeti postaje župnikom u Svetom Đurđu i uvještava pjevače za nastupe, a u radu mu pomaže i Ljudevit Brančić. Zbor još uvijek djeluje kao muški pjevački zbor, iako postoji veliki interes žena da se aktivno i one uključe u njegov rad. Dolaskom pjevača i orgoljaša Nikole Miškulina, ta želja im se i ostvarila 1910. godine, kada zbor postaje nišoviti. Kao stalni zborovođa, zbor vodi do 1945. i sa njime ostvaruje brojne uspjehe. Tako su 1923. u parku priredili jednoznačajnu proslavu pod nazivom Pjevački dan. U gostima su imali zborove iz Varaždina, Koprivnice i Kuzmica. Glavne članove zbora većinom su sačinjavali ondašnji obrtnici, te su predložili da se zbor preimenuje u obrtnički pjevački zbor, međutim to im nije uspjelo. U dobu diktature 1929. zamire rad Podravine kao i većine tadašnjih društava na nekoliko godina, da bi opet počeli aktivno sa radom 1937. U vremenskom razdoblju od 1946. pa do 1961. zbor mijenja nekoliko predsjednika kao i zborovođa. Uglavnom su to bili nastavnici i direktori ludbreških škola. Tada zbor Podravina prima brojne nagrade i priznanja na kotarskim i republičkim smotrama kao jedan od najboljih pjevačkih zborova. Sa radom prestaje 1961. kada zamiru gotovo sve aktivnosti zbora. Godine 1977. učitelj Ivan Bontek osniva pjevačko društvo žena te ih udružuje zajedno sa folklorašima i tamburašima u Kut Anka Oštu, gdje djeluje kao jedna sekcija. Prvi zborovođa bio je osnivač Ivan Bontek, a od 1980. godine zbor preuzima gospodin Anton Kranjčec. Ženski pjevački zbor prestaje biti u okviru Kuda Anka Oštuh 1988. godine, da bi kasnije, to jest 1990. na tim temeljima osnovan današnji mješoviti pjevački zbor Podravina. Osnivač i prvi predsjednik bio je Ivan Prešita. Svih ovih godina u zboru se promijenilo desetak voditelja koji su svaki na svoj način dali obol ovom zboru, te im se i ovom prilikom najtoplije zahvaljujemo. Danas zbor broji 25 aktivnih članova koji svojim dolascima na probe marljivo vježbaju i daju velik doprinos u kulturi zborskog pjevanja grada Ljubljana. Pod stručnim vodstvom profesorice Rosane Cepanec Dugačić i njezinim izvrsnim izborom repertoara pjesama, kako domaćih, tako i stranih skladatelja i kompozitora, zbor postiže zavidnu razinu i kvalitetu bivanja. Sudionici smo raznih manifestacija, kako u gradu, tako i van naše županije, a gostovali smo i na Hrvatskoj i Varaždinskoj televiziji, te smo primili brojna priznanja i nagrade za naš trud i nastup. A sada vas prepuštam dalje našem gospodinu Lopariću da vodi program. Hvala lijepa. Pročelnicu jedinstvenog upravnog odbora grada Ludbrega. Da uzme riječ, koliko je tu. Nema je. Ali zato je to još ljepša i šarmantnija mlada dama. Dobro večer svima. Eto, na početku ja ću se zahvaliti na pozivu i pozdraviti vas sve u ime gradonačelnika gospodina Dubravka Bilića i u svoje osobno ime. Ja sam Irina Stančin, pročelnica sam upravnog odjela za društvene djelatnosti, pod čijom skrbi zapravo je i rad svih naših udruga, pa tako i mješovitog pjevačkog zbora Podravina. Na početku želim svim članicama i članovima zbora čestitati na ovoj hvale vrijednoj obljetnici. Dakle, danas obilježavamo čak 140 godina zborskog pjevanja na području grada Ludbrega, što je nešto čime se ne mogu pohvaliti, podičiti ni puno veći gradovi od našeg.
i 110 godina korištenja imena Podravina, što je također jedna značajan spomenik. Želim vam isto tako čestitati svima, sadašnjim ali i bivšim prošlim članovima i članicama zbora, što su uložili svoje vrijeme, svoj trud, energiju, što su ulagali sve svoje materijalne i nematerijalne resurse kako bi doprinijeli radu ovog zbora i kako bi također očuvali hvalevrijednu tradiciju zborskog pjevanja u Ludbregu. Ja sam sigurna da za sve vas pjevanje je puno više od hobija. Želim isto tako zahvaliti vam što ste uveličali brojne gradske manifestacije i događaje, što sudjelujete na svakom događanju na koje vas pozovemo, što isto tako predstavljate grad i širom Lijepe naše i tako zapravo postajete nekakav, ajmo reći, pečat i ambasador grada Ludbrega. Želim vam još jedan put svima čestitati. Nadam se da ćete u budućnosti ovako vrijedno i marljivo vježbati, truditi se. Pozivam i buduće naraštaje da se uključe i da svi zajedno očuvamo i podržimo nastavak ove tradicije zborskog pjevanja. I nadam se da ćemo slaviti još puno rođendana i lijepih obljetnica. Hvala i sretno u danu. Hvala lijepa, moram reći da i nisam prepoznao s obzirom da svjetla reflektora vidite kako vriješte prema meni, a znamo se još od onih njezinih malih dana, kada između ostaloga bila sudionica onih prekrasnih i ja vjerujem nikad zaboravljenih manifestacija izbor princeze grada Ludbrega. Što dodati? Ništa više se ne treba dodati. Od ovoga što smo do sada čuli od Jasmine, od Katarine i od Rine. Ne treba ništa dodati, treba samo svjetla pozornice prepustiti mješovitom pjevačkom zboru Podravina Ludbreg i njihovoj voditeljici Rosani Cepanec-Dugačić.
Kujnom mjesecu 2011. godine na inicijativu nekolicine zaljubljenika u Babsku pjesmu osnovana je Barba Koprivnica koja ponosno nosi ime svoga grada. Klapa ima 10 članova i izričito njeguje višeglasno a cappella pjevanje s naglaskom na izvorni klapski izričaj i pjesmu. Osim izvornih klapskih pjesama, Klapa Koprivnica izvodi i obrade popularnih skladbi, skladbe duhovnog karaktera te skladbe Podravine i Prigorja. U 8 godina postojanja Klapa je imala brojne nastupe od kojih posebno treba istaknuti one humanitarnog karaktera, kao i klapske smotre, organizaciju svog prvog samostalnog koncerta u prosincu mjesecu 2012. godine, organizaciju susreta Klapa u Koprivnici 2014. i 2015. godine, te nastup na Meditanskoj večeri festivala Dalmatinski Klapa u Bolu na Zračku. Klapa Koprivnica. Душа море,
Thank you.
pjesmom, glazbom, molitvom te druženja. Od tada pa sve do danas okupljaju se svakog petka u 20 sati pod vodstvom Petra Mihina, gdje na probama uvježbavaju različite repertoare, ponajviše ove duhovne. Zbor broji 20 članova od osnovne škole pa sve do fakulteta. Sudjeluju na nedeljnim svetim misama, slavljenju prvih petaka, svetoj nedelji Cinkušu, a rado se naravno odazivaju na brojna događanja u našem gradu. Posebno su poznati po festivalu duhovne glazbe Duga, koje već tradicionalno svake godine priređuju u tjedno prije svete nedelje. Trinitas.
što je ovdje od svjetla pozornice došli naši domaćini, članice i članovi Mješovitog pjevačkog zbora Podrvena Udri. Iskoristit ću prigodu prije nego oni nastave večerašnji program, da se u ime njih još jedanput najtoplije zahvalim svim sponzorima koji su omogućili večerašnji program, ali ujedno da se zahvalim i svim onim sponzorima koji su svih ovih godina, od kako postoji ovo pjevačko društvo, pomogli na bilo koji način u radu i djelovanju Mješovitog pjevačkog zbora Podrvena Udri. Eto, jedan onako topli pjesak i za naše sponzore.
Hansena i članovi Mamišovitog pjevačkog zbora Podravina Ludbreg pridruže i članovi Kulturnog umjetničkog društva Juraj Lončarić iz Želice. Kulturno umjetničko društvo Juraj Lončarić osnovano je 1987. godine s ciljem očuvanja i promicanja tamburaške glazbe. U društvu djeluju tamburaška i mandolinska sekcija. Godišnje imaju više od 20 nastupa, odazivaju se na razne manifestacije, osobito one humanitarnog karaktera. Nastupili su, naravno, još će nastupati diljem Lijepe naše, ali i van granica naše zemlje, a uspješno surađuju sa drugim udrugama i kudovima. Voditelji sekcija su gospoda Marijan Horvatić i Dragutin Koren, Kulturno umjetničko društvo Juraj Lončarić Ženica i mješoviti pjevački zbor Podravina Ludbreg. Thank you.
Potrek i članova Kulturno-umjetničkog društva Jure Lovčević iz Žemice. U nastavku večerašnjeg programa kojim se obrežava, to već više navrata naglašeno, ali nije na odmet da se još jednom spomene, dakle, večerašnjim nastupom obrežava se 140 godina zbornog bivanja na području ovog lijepog našeg glubačnog kraja, te 110 godina imena Podrbina. A sada u nastavku nastupit će ženska vokalna skupina Pedašnice Odbrije. Ženska vokalna skupina Pedašnice aktivno djeluje od 2005. godine. Članice skupine su većinom bivše plesačice velikog folklornog ansambla Uda Anka Ožbog-Ludbreg, koje su odlučile nastaviti aktivno se družiti i uživati u zajedničkom uglavnom folklornom pjevanju. Pedašnice njeguju višeglasno pjevanje narodnih napjeva, a u repertoaru imaju i određen broj prigodnih božićnih pjesama, zatim autorske pjesme hrvatskih skladatelja te obrade narodnih napjeva. Redovito sudjeluju na županijskoj smotri vokalnih sastava, a ove godine su već 10. godinu na redu sudjelovali na županijskoj vokalnih srebrnom paketu. Za ovaj uspjeh zaslužena je prije svega profesorica Zdenka Knapić, koja je svoju energiju, znanje i ljubav prema folklornom pjevanju odlučila podijeliti s Pedašnicama. Iza sebe imaju brojne samostalne nastupe, kao i nastupe zajedno s ostalim sekcijama Uda Anka Ožbog-Ludbreg, prije svega na manifestacijama u organizaciji grada Ludbrega, ali i u drugim gradovima diljem Hrvatske, kao i van granica Lijepe naše. Pedašnice. Thank you.
slušajući naše pedačice, nije ništa čudno što su najbolje u Varaždinskoj županiji, je to među najboljima u lijepoj našoj domovini Hrvatskoj. Dame i gospodo, vjerujem da ćete s posljednim pljeskom za koji trenutak zaželjeti dobrodošlicu u centar svijeta u grad Ludbrig našim dragim gostima iz Poreča, ili kao što oni sami naglašavaju, odnosno izražavaju ime svoga grada Poreča. Dakle, stižu nam članovi i članice Mješovitog pjevačkog zbora Joakim Rakovec iz Poreča. Mješoviti pjevački zbor Joakim Rakovac osnovan je sada već pomalo daleke 1979. godine. Od tada do danas kroz zbor je prošlo oko 300 članova koji su svoje pjevačke sposobnosti i ljubav prema pjesmi ugradili u zapažene rezultate koje je zbor postigao u navedenom razdoblju. Zbor je bio i ostao okosnica glazbenog amaterizma na području grada Poreča. Zbor je u proteklom razdoblju svog djelovanja uspješno nastupao na brojnim pozornicama širom Istre, Hrvatske i inozemstva. A da bi bar malo bolje sagledali uspjehe u radu ovog zbora, treba navesti samo neke nastupe, i to prije svega nastupe u inozemstvu koji su održani u Mađarskoj, Italiji, Austriji, Slovačkoj te u Sloveniji i Srbiji. Posebno je vrijedno istaknuti nastupe na 7. Međunarodnom festivalu zborova u Italiji, i to 2007. godine, na kojim je sudjelovalo čak 70 zborova, a kao jedini zbor iz Hrvatske uspješno je predstavio našu zemlju. Osim toga, valje istaknuti i njihov nastup na internacionalnom susretu zborova u Veroni 2011. godine, zatim na 21. Advent festivalu u Pragu, te gostovanje u Salzburgu, i to 2012. godine. Važno je također spomenuti i nastupe zbora na susretima pjevačkih zborova Naš kanal je lik, koji se održavaju u Poreču. Aktivnosti zbora su vrlo velike. Zbor održava brojne samostalne nastupe, kao i nastupe sa prijateljskim zborovima i drugim umjetnicima. Sudjeluje na svim značajnim događanjima na području grada Poreča, te svojim nastupom obogaćuje programe, repertoar zbora je opsežan i različit, a čine ga pučke istarske pjesme, dalmatinske kvapske pjesme, djela domaćih i stranih autora, i to iz svih glazbeno-povijesnih razdoblja, duhovnog i svjetovnog karaktera. Od 2005. godine, kao i danas, zborom dirigira Jenny Dekleva Pradaković.
Tana, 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 tana
Tieto mičovete výročné zbory i okrem krámoveckých společa, odnosno Koreča. Po prvý putev sú došli do centra svieta, postavili sú lieb trach i zasigurno, čo víte príhode, da još poneký put skráte do nás. I skráte mi do prvnú prvnú. Dabe, tamboraški orkestra Kuda Vartec djelovao je od 1978. godine do početka 2012. godine, kada nastupa promjena imena u tamboraški orkestar CTK Varaždin. Većinu članova orkestra činila su djeca radnika Varteksa, no kako je orkestar polako stjecao afirmaciju nastupima u gradu i okolici, počeli su stizati novi članovi iz grada, naravno i iz okolice. Povećanjem broja članova stvorilo se solidno tamboraško društvo koje je svojim programima potpuno zadovoljilo potrebe grada i okolice. Od 1983. godine nastupa na Državnom festivalu Hrvatske tamboraške glazbe gdje je ostvario niz zapaženih rezultata. Do 2007. godine orkestar redovito nastupa na festivalu pod vodstvom uvaženog i dobro poznatog glazbenog pedagoga Dragutina Korena, te je do te 2007. godine osvojio 2 brončane, 4 srebrne i 1 zlatnu plaketu Pajo Kolarić. Dame i gospodo, možete malo stati i zamoliti vas da onako toplim pljeskom pozdravimo gospodina Dragutina. Čuli smo da sve što je, pošto je samo zapravo jedan mali dio, ovaj orkestar postigao pod palicom gospodina Dragutina Korena, a eto, gospodin Dragec je na neki način postao i naš sugrađanin, jer godinama već rukovodi jednim dobrim dijelom kada je u pitanju nastup Kuda Jure Klončarić Ježenica. Hvala lijepa, gospodin Koren. Sada je nekoliko riječi o tamboraškom orkestru CTK Varaždin. Posljednje 3 godine orkestar je 2 puta proglašen najboljim tamboraškim orkestrom u Hrvatskoj, te je jednom od drugoplasiranim na državnim susretima tamboraških orkestara u organizaciji Hrvatskog sabora kulture. Orkestar bilježi uspješne nastupe u inozemstvu na gostovanjima u Austriji, Njemačkoj, Mađarskoj, Slovačkoj, Sloveniji i Srbiji. Posebno se ponose na suradnju sa jednim od najpoznatijih pjevača domaće zabavne glazbe, a to je naravno Željko Bebek, s kojim je orkestar održao dvosatni cjelovečerni koncert te snimio CD. Nadamo se svi skupa da će taj koncert jednom ponoviti ovdje u centru svijeta u gradu Lodrego. Unaprijed, mladosti, hvala na tome. Orkestar je sastavljen od mladih ali vrsnih svirača, od osnovne škole do fakulteta, koji u svoje školske i fakultetske obaveze svakodnevno izdvajaju svoje slobodno vrijeme, uživajući i opuštajući se u muziciranju na tradicionalnim i tradicijskim glazbalima Lijepe naše. U vrijeme kada su ostali mladi njihove dobi, nažalost, izloženi svakodnevnim porocima, Varteksova djeca su s ponosom čuvari tradicije hrvatskog naroda. Voditelj je gospodin Tibor Gun.
se zahvalim domaćinima. Eto, idem čestitam dakle, zboru ovu obljetnicu. Kao što ste imali prilike čuti, mi smo Tamburaški orkestar Centra tradicijske kulture Varaždin. I eto, sad ste imali prilike čuti jedno remek djelo, jednu kompoziciju Božeg Otočnika, Sunčane Radni, koji ćemo eto za mjesec dana izvesti na državnom natjecanju Tamburaških orkestara Republike Hrvatske u Dugom Selu. I eto, sad u nastavku imat ćete prilike čuti jednu našu zajedničku izvedbu, dakle, zbora i Tamburaškog orkestra, tako da uživajte još malo u našim izvedbama. I eto, nadam se da ćemo i dalje tako uspješno surađivati. Mi smo prošle godine bili također ovdje sa vama. I eto, nadam se dalje uspješno suradnje. Hvala lijepo.
Vidimo da je zajednički nastup Veličkog tamburaškog orkestra CTK iz Varaždina i Čovjekog pjevačkog mora Podravina Lodbre. Tamburaški orkestra vodi gospodin Tibor Dün, a veliki mešoviti pjevački zbor Podravina Lodbre, Rosana Cepanec Dugačić. Još jedan topli pjesak za ovom orkestru.